Drugo pitanje vezano je za pulske socijalne stanove. 24. rujna ove godine na pitanje o socijalnim stanovima dobio sam pisani odgovor od grada u kojem se navodi kako su odlukom o davanju stanova u najam propisani postupak, uvjeti, kriteriji i tijela za davanja stanova koji su u vlasništvu grada Pule. Dakle, sve po propisu, sve čisto. Sukladno tome, i dalje čisto, utvrđen je i postupak za utvrđivanje liste prvenstva i objavljivanje javnog poziva itd., itd. Sve po propisu. Evo, ovo je lista prvenstva, ona postoji, ima 160 imena naših građana. S obzirom na to da je, kako smo prošli tjedan čuli, čak 113 gradskih stanova protupravno useljeno, a gradonačelnik govori kako nema dovoljno gradskih stanova, možete li, gradonačelniče, prokomentirati činjenicu da bi tih 113 stanova preko noći smjestilo 90% svih ovih osoba s ove liste prvenstva? Samo kad bi grad provodio zakone, a vi ste, gradonačelniče, za to osobno odgovorni i zaduženi. Zašto govorite da stanova nema? Stanova ima, ali su ilegalno useljeni. Kako je to moguće? Ne radi se o 2 ili 3 stana, već o 113 gradskih stanova. A na listi prvenstva za socijalne stanove ovog trena imamo 160 osoba. Hvala.